Osigurali smo potrebna financijska sredstva. Hrvatske vode provode sanaciju. One vrtače koje se nalaze po poljima nećemo sanirati, dakle gotovo je nemoguće sve njih sanirati na tim poljoprivrednim ili šumskim površinama. Najbitnije je da smo osigurali sanaciju onih vrtača uz obiteljske kuće koje ugrožavaju sigurnost ljudi i ukoliko postoji potreba nastaviti to za vrtače koje su eventualno u blizini i zato se iskaže potreba od strane žitelja, mi ćemo ih sanirati. Ja moram ovdje kazati da smo između ostalog imali zahtjev mještana da se određene vrtače koje se nalaze u samom mjestu ne saniraju. Prema tome, dakle, Hrvatske vode pokazali su i mi smo pokazali naš odgovoran pristup u svijetu sanacije i nastavit ćemo onako u suradnji sa općinom, odnosno sa mještanom.